Nemam više nikoga. Smiješno i žalosno je u isto vrijeme. Unazad 15 godina kada se prisjetim imala sam mnogo prijatelja. Familija se posjećivala. Znali smo bez povoda bilo kakvog da se okupimo i roštiljamo. A sada je sve drugačije. Svijet se potpuno izopačio. Svako se sa svakim zavadio. Niko ni s kim ne priča. Svi su nešto zavidni i ljubomorni. A prijatelji? Nema više prijatelja. Ne može čovjek više nikome da vjeruje. Nekako sve je postalo usluga za uslugu. Nema poštovanja, nema iskrenosti. Ali ako je sve laž i neiskrenost, onda je bolje biti sam. Bolje imati snagu i povjerenje u samog sebe nego u lažne prijatelje.